slamke, štapići za uši, tanjuri i pribor za jelo od 2021. godine odlaze u prošlost. Direktiva je to Europske unije. Hrvatska mora provesti zakon koji smo izglasali u Europskom parlamentu, a koji se tiče plastičnih proizvoda koje koristimo u stvari cijeli život. Radi se o 10 najviše korištenih proizvoda koji danas već imaju adekvatnu zamjenu na tržištu od nekih materijala koji su razgradivi, celuloza i slično, i oni se moraju ukloniti iz prodaje do 2021. A do 2025. godine morat ćemo smanjiti otpad od plastičnih boca i filter cigareta za čak 50%. Za čaše i plastične spremnike taj rok je nešto duži, budući da u ovom trenutku još uvijek nemamo adekvatnu zamjenu za te proizvode. Na obali Sardinije pronađena je uginula ženka Kita Ulješure, gravidna i sa 22 kg plastičnih vrećica u utrobi. Zapravo je jako teško educirati ljude, jer zašto bih ponio vlastitu vrećicu kada znam da ću je moći kupiti u dućanu. Jer plastika kao sam proizvod nam je uvelike pomogla u životu sa svim svojim nekakvim mogućnostima, ali danas predstavlja problem i upravo zbog toga mislim da bi vlast trebala sada reagirati i donijeti neke promjene. Zakonom ćemo sigurno dati jedan dobar veliki doprinos u zaštiti okoliša, no svakako je da se moraju raditi različite kampanje, edukativne kampanje, kako bi svatko od nas u stvari naučio kako se ponašati, mijenjao svoje navike koje ima cijeli život. Primjer u borbi s plastičnim otpadom svakako je otok Zlarin. Povelju su potpisali svi naši trgovci, ugostitelji i društva koja postoje na otoku. Ona zapravo podrazumijeva nekakav naš međusobni dogovor da zaista nećemo koristiti jednokratnu plastiku. Misleći pritom najviše na plastične vrećice za u dućanu, na štandu voća, plastične čaše, plastične tanjure. Trošak je veći zato što su svi alternativni proizvodi i nedostupni u nekoj mjeri ovdje kod nas, tako da svakako uvoženje izvana stvara dodatne troškove. Međutim, evo, našli smo nekakvu alternativu. Primjerice, za čaše smo našli tvrtku iz Hrvatske koja proizvodi plastične čaše, ali za višekratnu uporabu. Znači, one su neuništive i davat će se na kauciju, a imat će logo Zlarina. Vjerujemo da će ljudi, ako je već neće za sebe zadržati, vratit će nam je natrag, mi ćemo im vratiti kauciju i na taj način ćemo je ponovo koristiti. Izuzetno je važno mijenjati te navike danas, kako nas naša djeca ne bi pitala gdje nam je bila pamet. Jer ako se ne stane na kraj plastici, za 30 godina u morima će biti više nego riba.